Dobar dan, ovo je prvi dnevnik federalne televizije u emisiji Gledajte. Američki predsjednik potpisao povijesni zakon o pomoći Ukrajini. Pomoć stiže i iz Europe. Uoči redovite sjednice Vijeća sigurnosti UN-a o našoj zemlji, Šefik Džaferović putuje u Njujork. Rusi poručili, Kristijan Šmit je varalica. Dva derbija u jednom danu pod Bijelim brijegom Zrinski Velež na Koševu, Sarajevo Željezničar. Ukrajinskim gradovima i dalje odjekuju sirene i eksplozije. Raketirana je Odesa. Najmanje 5 osoba je ranjeno tijekom napada, poručuju ukrajinske vlasti. Američki predsjednik potpisao povijesni zakon o pomoći Ukrajini. Još novca stiže i iz europskog bloka. Volodimir Zelenski zahvalan, optužuje Rusiju za rat na europskom tlu. Istodobno iz Moskve poruka, treći svjetski rat ne smije se dopustiti. Predsjednik Sjedinjenih država Joe Biden u Bijeloj kući je potpisao zakon o zajmu za demokratsku odbranu Ukrajine, takozvani Lend-Lease zakon, koji je posljednji put u sličnom formatu potpisan tokom Drugog svjetskog rata, kada su Sjedinjene Američke države financirale saveznike u Europi u borbi protiv nacističke Njemačke. Cilj zakona je da bude pojednostavljen proces slanja vojne pomoći Ukrajini. Svaki dan Ukrajinci plaćaju svojim životima i oni se bore dugo protiv zlodjela koja Rusi čine i koja su nezamisliva. Ova borba nije jeftina, ali posustajanje pred agresijom još je skuplje. Potpisujem ovaj zakon koji pruža još jedno važno sredstvo koje će direktno podržati vladu Ukrajine i ukrajinski narod u borbi za odbranu zemlje i demokratije od brutalnog rata koji vodi Putin. Osim pomoći koja će Ukrajini stići kroz ovaj zakon, američki predsjednik je ranije od Kongresa zatražio dodatne 33 milijarde dolara koje bi trebalo da budu isplaćene iz budžeta u septembru. U okviru ovog iznosa 20,4 milijarde dolara bi bile izdvojene za bezbjedonosnu i vojnu pomoć Ukrajini, dok bi ostatkom novca bili finansirani američki napori da se ojača evropska sigurnost u saradnji s drugim članicama NATO-a. Osim SAD-a i Evropska investiciona banka i Evropska komisija postigle su dogovor o novom paketu od 26,7 milijardi eura za Ukrajinu i ostale zemlje van evropskog bloka za koje se smatra da su pod rizikom zbog Rusije. Istorija će Rusiju smatrati odgovornom za dovođenje rata na evropski kontinent, istakao je ukrajinski predsjednik zahvalan na pruženoj pomoći. Glavna tema u Evropi je cijena mira koja još mora biti plaćena da bi bio zaustavljen rat koji je pokrenula Rusija i cijena koju Rusija treba da plati tako što je dovela zlo rata u Evropu ponovo da bi uništila naš narod. Siguran sam da je ovo sada glavna tema i u Moskvi. Oni mogu prikazati šta god žele u svojoj propagandi i neka to rade i mogu davati bilo kakve političke izjave, ali stvarnost se ne može promijeniti. Za stvarnost je potreban mir, a jedina kriva za uništenje mira je ruska država. Portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova poručila je da se ne smije dopustiti treći svjetski rat, te da su sa tim ciljem nastale Ujedinjene nacije, ali da ih je posljednjih godina porušio Zapad na čelu sa SAD-om. Istakla je da zapadno društvo u širem smislu riječi 8 godina nije htjelo da vidi šta se događa u Ukrajini. Uloga Zapada je sada, prema mom mišljenju, samoubilačka. S tačke gledišta evropskog Zapada, ona je samoubilačka. Washington tu vidi za sebe neke bonuse, ali iskreno govoreći, rušenje mira je oduvijek bilo dio njihove politike. Uspostavljanje mira oni nikada nisu propagirali kao nešto pozitivno. Dok traju međusobne optužbe Moskve i Kijeva, eksplozije odjekuju u Odesi. Raketnim napadima pogođen je tržni centar i skladište robe široke potrošnje. Poslije napada došlo je do požara. Istovremeno, navode ukrajinske vlasti, Rusi pokušavaju uništiti infrastrukturu tvornice Azovstal, gdje se skrivaju posljednji branioci grada. Pomoćnik gradonačelnika Mariupolja rekao je da je najmanje 100 civila još u Čeličani. Do sada 600 civila je evakuisano sa teritorije Azovstala. Derek Chollet, specijalni savjetnik američkog državnog tajnika Antonija Blinkena, zahvalio je visokom predstavniku BiH Kristijanu Šmitu na izvješću koje će podnijeti Vijeću sigurnosti UN-a. Inače, sutra će biti održana redovita šestomjesečna sjednica Vijeća sigurnosti Ujedinjenih naroda o temi Bosne i Hercegovine, a predsjedatelj predsjedništva BiH Šefik Džaferović
trebao bi se obratiti. Iako je prema ranijim pisanjima plan drugog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika bio da se Vijeću sigurnosti obrati predsjedatelj Vijeća ministara Zoran Tegeltija, to se nakon što je potvrđeno da Džaferović putuje u Njujork neće dogoditi jer se pred Vijećem sigurnosti UN-a funkcioneri obraćaju prema hijerarhiji. Uoči sutrašnje redovite šestomjesečne sjednice Vijeća sigurnosti UN-a, glasnogovornica Ministarstva vanjskih poslova Rusije Marija Zaharova je izjavila da je Christian Schmidt varalica, jer nema međunarodnu punomoć da bi bio visoki predstavnik u BiH. Imamo čovjeka koji je u stvari varalica. Nema međunarodne punomoći, ali putem medija, putem usaglašenog stava kolektivnog zapada, pravi se da ima službeni status, istaknula je Zaharova. Hrvatski premijer Andrej Plenković je najavio da će u narednih 10 dana doći do posjeta visokog dužnosnika Europske unije Sarajevu, ali to nije Ursula von der Leyen. Nije precizirao o kome je riječ. Razlog posjeta je pronalaženje zajedničkog jezika među ostalim i o promjenama izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. Naveo je da Hrvati u BiH nikako ne bi smjeli doći u poziciju krivca zbog situacije u zemlji. Smatramo da Hrvati trebaju birati svoje predstavnike jer samo na taj način će Bosna i Hercegovina kvalitetno funkcionirati. I zato želimo to učiniti uz partnerstvo i dijalog sa drugim državama, sa našim međunarodnim prijateljima i saveznicima koji su isto tako prijatelji Bosne i Hercegovine i tražiti rješenje kroz dijalog, ne kroz otuđivanje i partnera i Bošnjaka bez dogovora s njima nije realno da se dogovor postigne. Dakle, to je vrlo važno da razumijemo. Dakle, ne može jedna strana nametnuti nova zakonska rješenja. Ta rješenja moraju doći kao plod dogovora. Zbog dojave o bombi u općinskom sudu u Sarajevu odgođena su sva ročišta koja su trebala biti održana jutros, pa i ono u slučaju Asim na kojem su se optuženi trebali izjasniti o krivici. U tijeku je KDZ pregled, potvrdili su nam iz MUP-a kantona Sarajevo. Termin narednog ročišta bit će naknadno objavljen. Podsjetimo, optužnica tužiteljstva kantona Sarajevo tereti Asima Sarajlića, Sabahudina Delalića i Muhameda Šehovića za davanje dara i drugih oblika koristi. Zahvaljujući suradnje Federalne uprave za geodetske i imovinsko-pravne poslove Federalnog ministarstva pravde, općinskih sudova i jedinica lokalne samouprave, implementiran je niz aktivnosti koje je financirala Svjetska banka. Aktivnosti se odnose na projekte registracije nekretnina. Na taj način će biti unaprijeđeni podaci o nekretninama, vlasništvu i ograničenjima. Sve to u konačnici bi trebalo doprinijeti razvoju lokalnih zajednica, unapređenju poslovnog segmenta, ali i olakšati građanima ostvarivanje prava. Danas je 57,8 podataka zemljišnih knjiga katastra u Federaciji Bosne i Hercegovine usuglašeno, riješeno. Ako imamo na umu da je 20% teritorija urbana sredina, mi smo preko 50% tih podataka već usuglasili. Zahvaljujući projektu je znači, preko 1.200.000, ali ako ćete točno, 1.239.341 vlasnik i suvlasnik riješilo pitanje statusa svoje nekretnine. Izložba Četiri bosanska grafičara iz Sarajeva u Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine dio je programa 8. internacionalne konferencije Sarajevo i svijet. Osim istovjetnosti tehnike, autori predstavljaju još jednu zajedničku stvar. Neospornu kvalitetu domaće likovne scene nastale na temeljima Sarajevske akademije. Amer Hadžić, Denis Haračić, Matej Oseng i Salem Pezić kroz mediji grafike izlažu različite opuse i cikluse nastale tokom godina aktivnog djelovanja. Izbor autora nije slučajan i odražava široku paletu mogućnosti izražavanja i posebnu estetiku stare likovne tehnike. Njeguju crtež, njeguju odanost tom zanatu i ljepotu tog otiska. Ja sam uvjeren kogo dođe da pogleda ovu izložbu da će imati šta da čita, šta da vidi na tim otiscima jer su oni puni tog grafičkog mesa. Grafiku sam odabrao kao medij iz razloga jer je proces grafike, odnosno nastanka matrice, iziskuje dosta vremena i za mene ima određenu ritualnu i transformativnu notu.
Teme kojima se bave su različite, od ličnih i podsvjesnih artikulacija preko portretiranja osoba iz stvarnog života do prezentiranja domaćeg kulturnog nasljeđa. Zadatak je univerzalan, biti odraz sadašnjosti. Na mojim grafikama se predstavljaju upravo ti kulturni nasljeđe, stečake, odnosno čovjeka koji uvijek ima ispruženu ruku. Glavna forma, glavni fokus je na toj ruci koja pruža emociju, pruža uvijek ka nebu, uvijek ima taj odnos kako sa radom, tako na neki način nas upozorava i na ovaj i na onaj svijet, da se tako izrazimo, ima neku način veću tu emociju koja je satkana o samim našim bićima. Mislim da se treba artikulisati zapravo ono što se dešava danas, mislim da se umjetnost treba u velikom dijelu i baviti današnjicom, svako od nas je proizvod svoje okoline i od toga ne možemo da bježimo, to je uvijek isto i moramo da govorimo o tome. Ono što publika radi sa umjetničkim dijelom je nastavak njegovog života, izvan konteksta onoga što je umjetnik možda mislio i namislio, ali u svakom slučaju bitno je da publika donese svoje zaključke. Izložba je i svojevrsna posvećenost Akademiji likovnih umjetnosti razvoju kulturne scene. Radove je moguće pogledati do 23. maja. Za kraj dnevnika je još prognoza vremena. Jutros je u Bosni bilo umjereno oblačno vrijeme, a u Hercegovini vedro. Najniža temperatura zraka izmjerena u 8 sati bila je na Bjelašnici 3, a najviša u Neumu 18 stupnjeva. Danas u Bosni i Hercegovini umjereno oblačno vrijeme. Nešto manje oblačnosti i sunčanije očekuje se u jutarnjim satima i prije podne. Tijekom dana nestabilno vrijeme s lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura zraka od 20 do 25, na jugu zemlje do 28 stupnjeva. U dnevniku toliko, hvala vam na pažnji, ostanite uz program Federalne televizije.